Hvala Isus i Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli u još jednu emisiju Izdvojeno. Svjesni svoje odgovornosti prema Bogu, svome narodu i hrvatskoj domovini, iskazujemo svojim potpisima na ovoj povelji svoju spremnost i odlučnost da sukladno svojim sveokupnim mogućnostima pristupimo osnivanju zaklade REMA, pridonoseći na taj način za opće dobro i spasenje duša. Polazeći od spoznaje o velikom dostignuću stvaranja samostalne i suverene države Hrvatske, te žrtvama koje su ugrađene u temelje njenog stvaranja, mi osnivači zaklade REMA želimo dati svoj doprinos svekolikom duhovnom i materijalnom napretku naše domovine i svih njezinih građana. Evo ovaj tekst dio je izvatka iz povelje uz inicijativu osnivanje zaklade REMA, o čemu mi večeras razgovaramo u Izdvojenom. Tako mi je jako drago što u studiju Laudato televizije mogu pozdraviti ravnateljicu zaklade REMA, gospođu Mirjanu Topčić. Dobro mi došli u Izdvojeno. Hvala, dobro vas našla. A s nama u studiju je Matija Ricov iz Katoličke karizmatske obnove u Duhu Svetome. Dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Hvala evo još jedan put na vašem dolasku. Prije nego što krenemo nešto reći o zakladi REMA, o projektima, o zajednicama o kojima surađujete, pogledat ćemo jedan uvodni film zaklade REMA da vidimo što je to u biti zaklada REMA. Zaklada REMA osnovana je 13. studenog 2014. godine. Osnivači zaklade REMA okupili su se oko vizije da će snaženjem evangelizacijskih procesa pridonijeti svekolikom duhovnom i materijalnom boljitku naše domovine i svih njenih građana. Misija zaklade REMA jest kroz darivanje svojeg vremena i sredstava podržati, potaknuti i financijski potpomoći udruge, zajednice i pojedince koji se bave evangelizacijom. Ovo su samo neki od njih. SKAC je nastao 2001. godine na inicijativu patera Luke Rađe i skupine mladih koji su bili vrlo entuzijastični. I evo, od tada 19 godina, skoro 20 godina, SKAC i dalje postoji i radi sa mladima, radi kroz niz svojih aktivnosti i projekata, ima ih više u različitim područjima, a svi oni su tu da bi mladi mogli i dobili priliku da upoznaju same sebe, kušaju Boga, pripadaju u zajednicu i na neki način da pomognu drugima. Evo, mi baš danas radimo kiflice za beskućnike koje ćemo nakon što se ispeku podijeliti beskućnicima na glavnom kolodvoru. SKAC se uvijek trudi pronaći različite prihode kojima bi mogao osigurati provođenje tih aktivnosti, a jedan od njih je i su donacije zaklade REMA koji nam uistinu već više godina znači jako puno u provedbi aktivnosti, u financiranju zaposlenika koji onda mogu organizirati sve to uz volontere, biti na neki način koordinatori svega toga. Zajednica Na novo rođeni za jednu od osnovnih vizija drži formiranje mladih po uzoru na našeg blaženika Ivana Merca i to čini na cjelovit način kroz četiri temeljne formacije, a to su fizička, socijalna, duhovna i intelektualna. Tu viziju postižemo organizirajući razne manifestacije, seminare, evangelizacije po župama, formacijske grupe i sve to u svrhu širenja Božjeg kraljevstva i osnaživanja mističnog tijela Kristova, odnosno crkve. Ja ovom prilikom želim zahvaliti zakladi REMA, njenim utemeljiteljima, svima koji su dio te zaklade i onima koji će tek postati, jer zaista značajno potpomažu rad naše zajednice i mnogih drugih koji rade na Božoj njivi i tako šire radosnu vijest. Don Damir Stojić, redovnik, je aktivan na Zagrebačkom Jarunu u crkvi Sveta Mati Slobode. Naša udruga Sveta Mati Slobode je osnovana 2007. godine i zapravo sve što mi radimo i činimo i cilj i vizije naše udruge se može sažeti u jedno geslo, da učinimo od mlade pošteni građani i dobre kršćane. I zapravo ovaj lik koji stoji iza mene, Sveti Ivan Bosko, on je započeo taj rad u 19. stoljeću, osnovao nas Salezijance i mi zapravo nastavljamo njegov rad. Jako smo zahvalni zakladi REMA koji nas podržava još od 2016. godine, jer uz njihovu financijsku pomoć i materijalnu pomoć, jednostavno mi možemo činiti ovo sve što mi činimo. Katolička karizmatska obnova u Duhu Svetom
je dio svjetske katoličke karizmatske obnove. Djeluje u Hrvatskoj i bavi se promicanjem kulture duhova, kulture pedesetnica, pone prije krštenja u Duhu Svetomu. Međutim, ono što je jako važno u našem djelovanju je da tu ne stajemo, nego nakon tog susreta sa živim Bogom se bavimo i formacijom naših članova, kako bi oni postali zreli vjernici i kako bi postali ono što Sveto pismo kaže, sol zemlje, svjetlo svijeta. Evo, 3000 članova, mnogo posla, mnogo je administracije već, zahtjeva i stavljanje određenih osoba na stalnu plaću, ali i mnoge druge aktivnosti kao što je štampanje knjiga, kao što je tehničke potrebe, zahtijevaju i financiranje. Tako da evo od srca zahvaljujemo Zakladi Rema koja je prepoznala naš doprinos u evangelizaciji te nam izdašno pomaže u našem djelovanju. Zajednica Božja pobjeda započela je sa djelovanjem 2007. godine kada je grupa mladih koji su se obratili na seminaru Fra Zvijezdana Linića zatražila od župe Jarun mjesto za molitvu. U kratko vrijeme broj mladih se znatno povećao. Cilj zajednice jest evangelizirati i potaknuti mlade na susret sa živim Kristom, što ostvaruje kroz brojne projekte. Možda najprepoznatljivija služba unutar zajednice Božja pobjeda je slavenička služba. Vjerujem da kogod je upisao u tražilicu Božja pobjeda da su prvo izišli spotovi i pjesme Božje pobjede. Dakle, unutar zajednice postoji jedna služba, znači grupa ljudi, tim ljudi koji se bave glazbom, koji svojim talentima animiraju molitvene susrete. Mi smo odlučili kroz pjesme slavljenja, kroz pjesme obožavanja Gospodina dati jednu novu snagu navještaju, znači poruke evanđelja da se prenose i kroz glazbu. I to je zapravo jedno temeljno poslanje zajednice, širenje kulture slavljenja Gospodina. Naša udruga je u stalnom kontaktu sa Zakladom Rema i Zaklada Rema je veliki donator naše zajednice i zahvalni smo što Zaklada Rema je prepoznala da određene udruge, pa tako i naša udruga, naša zajednica ima takav doseg i što oni podupiru taj doseg da bude još i veći kroz svoju donaciju. Udruga za očuvanje planeta i Stvori Bog zemlju osnovana je kao odgovor na apel Pape Franje upućen svim ljudima, a napose vjernicima, enciklikom Laudato Si. Ta enciklika govori o potrebi brige za naš zajednički dom, planet Zemlju. Stoga mi u središte našeg djelovanja stavljamo ekološko obraćenje koje ponajprije podrazumijeva spoznaju da je Zemlja i sve stvoreno dar očeve ljubavi. Želimo vjernike potaknuti da osvijeste i prihvate svoj poziv čuvara Božjeg djela. A ta naša nastojanja ne bi bila moguća da nije podrške Zaklade Rema. Portal Bitno.net djeluje već 10 godina i kroz cijelo ovo vrijeme Zaklada Rema je jedan od ključnih podupiratelja portala. I držim da je to doista vrijedno i da onda to čini jedan razlog kvalitete koji onda čitatelji prepoznaju, a sve to ne bi bilo moguće bez Zaklade Rema. Stoga hvala još jednom Zakladi Rema na svesrdnoj i dugoročnoj podršci koju daje portalu Bitno.net. Hrvatska zajednica bračnih susreta u Hrvatskoj djeluje neprekidno od 1976. godine. Cilj rada jest promicanje temeljnih vrednota braka i obitelji. S tom svrhom zajednica organizira duhovne vježbe, odnosno seminare pod nazivom Bračni susreti za bračne parove, svećenike i redovnike, te zaručničke susrete za mlade koji se pripremaju za brak. Bez obzira kako mi svi u životu smatramo da imamo savršene brakove ili da imamo dobre brakove bar, kad odete na taj originalni vikend, zapravo spoznate da nije to to. Da može puno bolje. Da može puno bolje. Znači, to oduševljenje koje smo doživjeli nakon toga susreta, odnosno nakon toga vikenda, jednostavno i da smo htjeli, nismo mogli sakriti od drugih. Toliko samopouzdanja, toliko pozitivne energije, a toliko ljubavi u očima se vidi, malo mi teško sad, da ne morate ništa reći. Jel? Za funkcioniranje zajednice potrebna su nekakva sredstva i zbog toga se neizmjerno od srca zahvaljujemo Zakladi Rema i svim donorima koji su omogućili nama i dalje omogućavaju da živimo i doživljavamo blagodati zajednice,
a isto tako i da se drugim parovima omogući da prožive ovo što smo mi doživjeli. Crkva cjelovitog evanđelja je kršćanska organizacija, odnosno protestantska zajednica koja djeluje u Zagrebu. I naravno, naš veliki naglasak je na evangelizacijskim projektima. Cilj nam je da što više ljudi upozna Krista i krenu se, odnosno dožive promjenu u svom životu. Dakle, mi smo relativno poznati kao zajednica koja radi jako puno projekata. Jedni od najvećih i najpoznatijih projekata kroz koje djelujemo su Jarum Fest i transformacija tržišta. Naravno, ništa to ne bi bilo moguće bez podrške kako kršćanskih poduzetnika u Hrvatskoj, tako i naravno značajne podrške koju nam pruža Zaklada Rema, i na tome smo uistinu zahvalni. Molitvana zajednica Srce Isusovo djeluje od 2012. godine, kada se nekolicina mladih okupila na molitvi u Bazilici Srca Isusovog u Palmotićevoj. I to je bilo neko nastajanje. Kasnije se ta naša evangelizacija proširila na razna hodočača. Znali smo sa 9 autobusa ići na Međugorje, pa na duhovne koncerte koji su se diljem Hrvatske pa i izvan Hrvatske prelili doslovno. Jednostavno to je postojalo sve više i više putovanja, i sa Remom zaklada imamo i super suradnju, jednostavno u jednom prijateljskom vidu, a iz druge strane ona okuplja sama po sebi mnoštvo zajednica koji su naših istih točaka po kojima djelujemo, pa smo tu i razgranali mnoga poznanstva i mnoge suradnje. Tako da evo, Rema zaklada je vrlo važan jedan čimbenik u našim pokretima. Udruga Partner se bavi promocijom kršćanskih vrijednosti među poslovnim ljudima. Znači, mi želimo primjenjivati biblijske vrijednosti u poslovnom svijetu. Mislimo da je Biblija aktualna knjiga. Mislimo da je Isus Krist živ, da djeluje i da itekako u poslovnom svijetu potrebna je promjena. Ja mislim da Hrvatska vapi za poštenim poduzetnicima, vapi za promjenom te neke poslovne klime. Mi smo u situaciji gdje nam odlaze masovno mladi ljudi i mi se borimo za to, znači da se situacija promijeni, da imamo više dobrih firmi koje primjenjuju kršćanske vrijednosti i da vjera i jedno praktično kršćanstvo ne budu rezervirani za jedan sat nedjeljom kad ljudi idu na misu u crkvu, nego da bude nešto što ljudi žive i od ponedjeljka do nedjelje, nešto što je u domu, u obitelji, ali isto tako što je na radnom mjestu i općenito u društvu. Zahvaljujemo Zakladi Rema. Puno nam znači njihova kontinuirana pomoć, i Rema je jedan od ključnih donatora pomoću koje udruga Partner može funkcionirati. Evo, izuzetno smo svi povezani. To je već oni koji su dugo ovdje, već osjećaju da je to njihova druga obitelj. A kad smo kod obitelji, ne možemo ne spomenuti obiteljsku televiziju Laudato. Laudato televizija je obiteljska televizija sa kršćanskim vrijednostima. Krenuli smo 2014. godine kao internetska, potom smo se razvijali kao kablovska, satelitska, do jače, jake, regionalne, odnosno lokalne televizije. Zaklada Rema je od samih početaka naših prepoznala našu vrijednost, povjerovala nam i počela nas podržavati i dati nam da nam, kako to možemo reći, slobodno rastu krila iz dana u dan. Prema onoj Pavlovoj, kako je zapisano u Galačanima, dok imamo vremena, činimo dobro. I na tome tragu Zaklada Rema danas pomaže više od 70 udruga, što jednokratno financijski, što na mjesečnoj bazi. Nama na Laudato televiziji čast je i ponos biti dio velike obitelji Zaklade Rema i da zajedno idemo prema naprijed čineći dobro.
Hrvatsku zajedno. Evo, vidjeli smo jedan zaista predivan kraći film koji nas je uveo u priču o Reminu. Evo, gospođo Mirjana, još jedan put puno hvala na gostovanju izdvojeno. Sad ćemo iz prve ruke, iz vaših usta čuti kada, zašto, kako je osnovana Rema i koja je njezina misija. Pa, Rema je osnovana tek pred par godina kao Rema. Međutim, mnogi od tih koji su članovi Reme već su i prije radili slično što i sad rade, odnosno pomagali su i podupirali su razne zajednice koje se bave uglavnom evangelizacijom, a onda i ono što sve Božja riječ za sobom traži i nosi. Osnovali smo ju kad smo vidjeli da nismo dovoljno suglasni jedni sa drugima. Pa se je znalo dešavati da u neke udruge većina daje, a neke koje zavrijeđuju također pomoć tamo ne idu. Nikakvi novci, nikakva pomoć. I onda smo se dogovorili, ajdemo mi napraviti jednu zakladu, ajdemo staviti sve te novce na jednu hrpu, na jedno mjesto i onda ćemo raspoređivati, budemo malo proučavali, ne malo, nego u stvari puno, da vidimo ko se čime bavi, koliko radi, koliko ima članova, koliko su aktivni u svome radu. Pa ćemo prema tome koliko su njihove potrebe, nastojat ćemo im pomoći da oni mogu ono najosnovnije koliko im je potrebno uopće za njihov rad, da im oni to mogu sve pokriti. To je bio glavni razlog zašto smo se mi okupili u našu zakladu. Dobro, evo, vratit ćemo se na priču o Remi. S nama je, kao što sam na početku rekao, Matija Ricov iz Katoličke karizmatske obnove u Duhu Svetom. Tu je i zajednica Na novo rođeni. Vi ste također unutra. To smo vidjeli u ovom kratkom filmu. Rema vam pomaže, no idemo najprije upoznati našu javnost za koju možda nisu čuli za vas ili dovoljno ne znaju. Evo, tko ste točno vi? Pa evo, trenutno sam nacionalni koordinator u Katoličkoj karizmatskoj obnovi u Duhu Svetom za mlade i cilj nam je pokupiti što veći broj zajednica mladih, ali i potaknuti osnivanje zajednica mladih u svim biskupijama u Hrvatskoj, ali i u Bosni i Hercegovini, Vojvodini i gdje god je evo, naš narod prisutan. Isto tako sam i predsjednik udruge Na novo rođeni trenutno. Tako da evo i na jednoj i na drugoj razini stvarno smo zahvalni na pomoći koje zaklada Rema nam pruža i zahvalni smo što je prepoznala našu misiju evangelizaciji. Ali ne samo u evangelizaciji, nego i u našem konkretnom humanitarnom i karitativnom djelovanju. Mi često znamo izmišljati toplu vodu, a zapravo nam je Isus dao savršen model. On je navještao je zapravo Božje kraljevstvo, a nakon toga je ušao u konkretne potrebe ljudi. To je zapravo najbolji navještaj kad se to dvoje spoji. Crkva je često znala kroz povijest prenaglašavati jednu ili drugu stranu, međutim znamo da je najefikasnija bila i najuspješnija kada je oba dvije strane uključila. Tako da zapravo nakon te evangelizacije navještaja Božje riječi imamo jako plodnu suradnju sa zakladom Rema i u konkretnim humanitarnim akcijama kao što je bila pomoć stradalim u potresu u Petrinji i okolici, gdje smo se povezali i sa Bad Blue Boysima, a zapravo zaklada nam je osigurala potrebna sredstva kojim su kupljena i kasnije preko naših članova dostavljena konkretna pomoć na pogođena područja. Naravno da kad vi uđete u ljudsku potrebu i kad im donesete olakšanje i svoju ljubav, ali i konkretnu pomoć, da i navještaj evanđelja ide lakše. Tako da taj Isusov model gdje je navještaj kombiniran sa ulaskom u konkretnu potrebu se pokazuje i dan danas jako aktualnim. Da. Evo, vratit ćemo se opet i na Katoličku karizmatsku obnovu da vidjet ćemo malo vaš ustroj, što još konkretno vi radite, kako to djelujete i na ovoj međunarodnoj sceni, ajmo je tako nazvati. Gospođo Topčić, vidimo potrebe su velike, kao što je to i Matija spomenuo. Vidjeli smo od samih početaka, tu je i Laudato televizija, na čemu mi srdačno zahvaljujemo. Koliko je možda projekat evo prošao do sada kroz Remu i kakvi su tu još projekti?
projekti su na onima u udrugama da oni rade projekte, a mi im nastojimo pomagati kroz cijelu godinu tako što mjesečno dajemo neke određene iznose. Takvih udruga koje dobivaju mjesečno ove godine je 28, znači na mjesečnoj bazi kojima pomažemo, i pomažemo još 47 projektno. Mm-hmm. Odnosno jednom, eventualno dva ili tri puta, ovisno o njihovim projektima. Neki koji su prošle godine bili tako projektno pomagani, ove godine smo ih uvrstili u mjesečno davanje, jer smo vidjeli da oni kontinuirano rade i da to što ćemo mi njima pomoći samo u projektu nije dovoljno, nego da im treba, da oni imaju jednu sigurnost, da znaju da oni mogu raditi, da mogu ulaziti u te projekte, da mogu to raditi jer imaju neku podršku od nas. Često čujemo od udruga da neke novce uspiju i za neki projekat dobiti ponekad. Ali onda je u tom projektu točno naglašeno da se ti novci smiju utrošiti na to i to. Da, ali logistika, ona koja to sve treba raditi, za to novaca nema. I u takvom trenutku su ovi naši novci koje od nas dobiju su im od neprocjenjive vrijednosti, jer oni mogu pokriti svu logistiku i zaista provesti onda taj projekat. Da. Ova pomoć je ne samo materijalna, dakle ovo je jedan dokaz da ljudi nisu u svome poslu sami. Spomenuli smo projekte, jedan od projekata iza kojega se REMA nalazi također je projekt Mali svjetionik. Sam ispravno rekao? Jeste. O kakvom se projektu radi? Vidite, ima poduzetnika i mi smo poduzetnici i otuda i novci dolaze iz našeg poduzeća. Ima različitih poduzetnika. Ima onih koji su dobri prema svojim ljudima, a ima onih koji, nažalost, te ljude i izrabljuju. Ali isto tako ima i među djelatnicima onih koji zaista se trude da odrade, da zarade svoju plaću i čak i više od toga. I to su osobe koje silno puno znače cijelom poduzeću, poslodavcu, ali i kolegama sa kojima rade. I dobri poduzetnici svakako će na prvo mjesto uvijek stavljati takve ljude i pokušati ih nagraditi, ako mogu i kako već ovisi o klimi u poduzeću. Mi smo sa ovim malim svjetionikom htjeli pokazati da takvih ljudi ima, da nije istina da radnici ne rade. Nije istina, jednostavno. Takvih koji su ono još iznad onoga, koji ne obavljaju samo svoj posao, nego se daju daleko više, bilo da više od ostalih rade, bilo da kolegama pomažu, da uskoče mjesto nekoga u nekakvim kriznim, kritičnim trenucima. I onda smo zajedno osnivač, odnosno onaj koji je najviše poticao takvu jednu udrugu koja će se time baviti, je gospodin pokojni profesor Glavaš. Nažalost, njega više nema među nama, ali je onda iza njega, njegovim stopama krenuo gospodin Cinoti. I on je tu glavni i on to vodi, a udruga REMA je prihvatila da to podržava i da financiramo i da se svake godine organizira jedan natječaj na kojega se mogu prijaviti, odnosno mogu ih prijaviti, njihovi poslodavci, njihovi kolege ili tako netko, ljudi koji su u poduzećima, koji za to poduzeće, za neki obrt ili tamo gdje rade, koji su ono najradnici. I to se jednom godišnje organiziramo, biranje, snimi se male kratke filmiće o njima, to ide na internet, ide na glasanje i dodjeljuju se svake godine nagrade. Za sad tih novaca imamo vrlo malo, nije se baš previše poduzetnika javilo da bi sufinanciralo. Ali kako netko može se uključiti onda?
ući na stranicu Mali svjetionik, vidjeti tamo ima i broj žiro računa, ima tamo i kontakte, može nazvati, javiti se, pitati, sve što ga zanima, dobiti će sve odgovore i vidjeti da li je to ono što bi isto podržao i može pomoći na taj način ili jednostavno može se javiti na zakladu REMA i, jer u zakladu REMA oni koji daju svoja sredstva mogu dirigirati i reći ja želim da se ta i ta udruga, da oni dobiju te novce da se financira. Da. Ili mogu reći evo vama na raspolaganje i vi sad to raspodijelite. To je jako lijepo, dakle, ali novac će završiti u sigurnim rukama. Naravno. Rukama. Ovdje ćemo još jednog gosta uključiti koji je s nama na telefonskoj vezi. Alan Hržica iz molitvene zajednice Srce Isusovo. Alane, dobrodošao u emisiju Izdvojeno. Veliki pozdrav svima i evo, hvala Isus i Marija. Navijeke. Kako ste se vi, kada ste se vi susreli sa REMA-om i koliko vam znači njihova potpora? Pa evo ga, mi smo sa REMA-om u suradnji zadnjih skoro pa 3 godine i izuzetno smo zadovoljni i sretni da postoje takvi ljudi i takav ajmo nazvati organizacija na ovom našem jednom i vjerničkom i društvenom po vrijednostima sličnom programu i pokretu, možemo već reći, jer REMA pomaže da mi kao zajednica i oni slični nama možemo opstati u ovom društvu i na financijski način, što je važno. Ako želiš raditi neke velike projekte, ako želiš zaposliti stručne ljude, ako želiš pružiti mladima dobru priliku, za to je potreban i financijski dio, ali onaj mudrosni, sa savjetima, sa iskustvom velikim kojeg REMA u svom profilu ljudi ima. Suradnja sa drugim zajednicama unutar REMA sigurno ju ima. Molim? Surađujete li sa nekim još zajednicama unutar REMA koja vas okuplja onako kao jednu lijepu obitelj, ja ću to tako reći, sigurno takve suradnje ima. Pa da, evo, ono što je bilo neophodno i danas je, uvijek je to potreba da se međusobno upoznamo. Znači, mi imamo jako dobru suradnju sa određenim zajednicama i organizacijama koje su nama bliske, poput Božje pobjede, Na novorođenih, Servijam, Skaca. Ima sad tu organizacije koje su ti prirodno nekako došle jer ste možda na totalno istoj tračnici, ajmo to tako nazvati, ali ima mnoštvo prekrasnih udruga, predivnih mladih ljudi, dobrih udruga koje već godinama su na ovom našem polju djelovanju, a nikad ih nismo imali prilike upoznati. Pa tako je REMA prije 2 godine upriličila jedan veliki susret u Mariji Bistrici i još uvijek mi uživamo plodove tog zajedništva, susrećemo te udruge, imamo mogućnost zajedničkog djelovanja. Čovjek dobije jednu široku sliku i jednu nadu da se u ovoj našoj Hrvatskoj događaju puno lijepih stvari. Evo tu bi stvarno dao jednu veliku pohvalu REMA da je tako nešto učinila. Jer fali toga, znate, fali toga i u našoj crkvi da se mi susretnemo, da se vidimo, da se upoznamo. Sad postoji jedna inicijativa iz Kaptola koja je slična, ali REMA je to složila na jedan vrlo, vrlo dobar, moderan način gdje smo bili čak i cijeli vikend proveli zajedno. I to je jasno da je teško jednom velikom crkvenom tijelu organizirati takve stvari. Tako da je REMA ušla u jedan prostor, u jednu rupu, u jednom vremenu i jako je dobro to povezala. Da, evo, Alane, puno mi je drago da je to tako. Hvala puno na ovim riječima. Mi možemo jedino ovako molitvom podržati da sve to i dalje živi i da bude plodonosno. Je, evo ga i kažem, mi i molimo zajedno i skupa i molimo za i naše na kraju krajeva i donatore, jer kažem, bez tog aspekta jako teško bi ove sve zajednice, ove udruge i pokreti opstali. Puno hvala još jedan put, Alane.
Može, hvala vama i lijepi pozdrav. Lijep pozdrav. Matija, evo kad govorimo o katoličkoj karizmatskoj obnovi u Duhu Svetom, kako ste ustrojeni na razini Hrvatske, evo, što sve još tu ima? Pa evo zapravo jedan poticaj jako važan, ja bih rekao i ključan sad, pogotovo u ovom vremenskom periodu od zadnjih nekoliko godina je bila inicijativa Pape Franje da se osnuje Karis, jedno crkveno tijelo koje će okupiti sve karizmatske stvarnosti. Zašto je Papa Franjo došao do tog nadahnuća ideje? Ja mislim prvenstveno zbog toga što je sam bio upoznat sa karizmatskom obnovom, što je upoznavao iznutra. Dok je još kardinal bio. Da. Tako je. On je bio i duhovnik karizmatske obnove u Buenos Airesu. I on je također zapravo se javno ispovijedio kada je rekao da je imao određenu skepsu. Uh-huh. Kad se prvi put susreo s karizmatskom obnovom, nazvao je čak škola sambe. I zatim, međutim, zatim je upoznao plodove, upoznao obitelji, upoznao obraćenja i rekao jednom prilikom u jednoj propovjedi baš u domu Svete Marte da je bio u krivu. I od tad jako i podržava rad katoličke karizmatske obnove. I kako je osnovan Karis na duhove 2019. godine, došla je inicijativa da se na nacionalnim razinama također osnuju tijela koja će zapravo koordinirati, odnosno slično kao što je učinila i zaklada REMA zapravo koja će povezati sve te stvarnosti. Mi imamo različita poslanja, ima preko 80 zajednica, 3000 članova. Naš godišnji susret u Međugorju iza Uskrsa okupi do 1500 članova. Ako se ne varam, tu je i dijaspora. Tako je, tako je. Sada je osnovana i službeno i katolička karizmatska obnova u BiH. Uh-huh. Iako mi imamo jako dobru suradnju i u tim velikim projektima redovito nastupamo zajedno kao crkva u Hrvata. I zapravo ta glavna stvar koja je nastala sa osnivanjem koordinacije, a ideja za koordinaciju je nastala mnogo ranije, već mi 10 godina se sastajemo, sada je to službeno i tako smo službeno i otišli do predsjednika HBK, nadbiskupa Želimira Puljića, predstavili mu svoje djelovanje, on nam je tu dao i svoj blagoslov i zapravo na neki način sad sa osnivanjem Karisa tu dolazi i papinsko pravo i poticaje biskupima da ohrabruju, podržavaju i potiču nastajanje i rad već postojećih karizmatskih zajednica. A s druge strane, ono što smo mi dužni učiniti kao karizmatska obnova je formirati ljude koji dožive iskustvo obraćenja. Karizmatski pokret je najbrže rastući pokret u katoličkoj crkvi. Prema popisu IKRIS-a, koji je bio servis prije Karisa, koji je pratio, 2001. je bilo već 120 milijuna katolika u karizmatskoj obnovi. I jako je važno da kad ljudi dožive susret sa živim Bogom, to kako mi nazivamo krštenje u Duhu Svetom, taj isti izraz koristi i Papa Franjo, da te ljude informiramo kako bi izrasli u zrele vjernike. I tu imamo razne službe, služba recimo Unbound, služba evangelizacije srca, gdje ljudi se suočavaju sa određenim problemima koje su kroz život skupili i kroz tih pet ključeva pokajanje, opraštanje, odricanje, preuzimanje autoriteta i blagoslova, dolaze u jednu novu fazu zrelosti. Zatim zagovorna mreža za Hrvatsku koja ide i šira od našeg pokreta, koja organizira redovitu i zapravo dnevnu molitvu za duhovno buđenje Hrvatske i posebno za obraćenje mladih. Imamo svaki mjesec ta cijelonoćna klanjanja po svim biskupijama u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini i zapravo se nastoji doći do tog stalnog, kontinuiranog zagovora za procese obraćenja, posebno mladih ljudi. Tako da, osim toga, imamo i seminar života u duhu koji je inicijalni seminar gdje naši članovi prolaze jednu osnovnu teološku naobrazbu i osnovnu karizmatsku naobrazbu da mogu znati i ono što kaže Sveti Petar, obrazložiti nadu koja je u njima. Da znaju obrazložiti šta im se to dogodilo kako bi bili autentični svjedoci koji neće sablazniti nego koji će privući. Osim toga, imamo i tu i službu slavljenja, nastaje služba ozdravljanja i zapravo vidimo da kroz svake godine čitav niz i novih zajednica i članova i službi nastaje, tako da je jako živo.
zapravo ono što Isus kaže, duh puše gdje hoće, čuješ mu šum, ne znaš ni odakle dolazi ni kamo ide. To je zapravo taj razgovor Isusa i Nikodema opisuje i naše djelovanje. Da, ali to i poteže određene vaše nove inicijative, ne inicijative zapravo, nego potrebe. Dakle, tu su osobe sa stalnim plaćama, koliko znam, vi imate. Je, ima dvije osobe su na plaći, bit će potrebe za više, jer stvarno, kažem, kako i raste broj zajednica i članova i potreba i za literaturom, pa se određene knjige prevode, tiskaju i evo, drago mi je da je zaklada Rema prepoznala tu našu potrebu i da nam pomaže kako bi mogli do godine možda i još nekoga staviti na plaću i pojačati naše aktivnosti. Evo, i u tisku, ali i u tim seminarima koji su... Znate, neke župe su siromašne i ne mogu si priuštiti neku takvu formaciju ili seminar koja je potrebna, preko potrebna. I ono što je Papa Franjo potiče na poseban način, mi moramo doći tim ljudima. I zato mora postati neko ko može to prepoznati i ko nam može pomoći. Evo, imali smo priliku sad i u župi u Drvaru gdje se skupljalo, 25 godina su bez crkve, doći navijestiti im Krista i uvjetima korone. Ja ne mogu opisati koliko to znači tim ljudima. Pravo, vi vidite puno, da se neko njih sjetio. I naravno da evo, iza toga je tamo nastala i molitvena zajednica. Odmah taj polet nastaje, ali neko mora prepoznati tu potrebu. Da, evo, mi ćemo se, kao što sam rekao, onda pozvati sve naše gledatelje koji mogu da pomognu, da se uključe u REM, evo, svojim financijskim sredstvima, da potaknu ovakve inicijative, projekte, zajednice, a naravno da podrže i molitveno. Gospođa Topčić, jedna od stvari koja je meni došla u ruke, koju moram spomenuti... Mogu li ja, prosto? Može. Ja bih se samo tu nadovezala na Matiju. Sad kad ste ga slušali, šta oni sve rade? I onda kad pomnožite to sa ovih naših 28 mjesečnih i kad isto tako slušate jedno po jednoga od njih šta sve oni rade, čime se bave, koliko se trude, koliko žele da ovo naše društvo bude bolje, da naša djeca, naši unuci žive u boljem društvu, kako im ne bi pomagali? Da. Ja sam presretna, prepuno mi je srce svaki puta kad sam svjesna mi smo im uspjeli pomoći. Bože dragi, hvala ti što nama dobro u našoj firmi toliko ide da mi možemo izdvojiti sredstva i pomoći ljudima. A znate ono, kud ne može biti sretnije nego kad nekome dajete. Da. Nema veće sreće. I zato meni čak nije jasno zašto se ljudi malo češće ne odlučuju na davanje. Kogod može. Od nikoga se ne traži ko ne može, ko teško kraj s krajem slaže. Mada i toga ima. Ja znam da je jedna gospođa koja ima vrlo malu plaću, ali ona se je odlučila i nešto malo mjesečno šalje. Od možemo onoga svojega udovičin, upravo to, udovičin novac. Ali zaista i ovo što vi pozivate, ja pozivam razne ljude, poduzetnike koji god mogu i koji žele da im ovo društvo drukčije bude, bolje, poštenije, čestitije, iskrenije, da oni sami i njihova djeca, njihovi unuci da imaju ljepši život. Trebamo dati nešto od sebe. Ja ih pozivam da dadu, da pa ako ne od suštine, ali od viška svoga, da se odluče i da zagrabe u svoj džep i da kažu evo i ja ću pomoći da ovo društvo bude bolje. Mijenjajmo Hrvatsku. A opet ćemo reći, tražimo onoliko koliko čovjek može. Koliko da, upravo tako. Koliko može. I ono što ćemo opet podsjetiti kad govorimo o davanju, pružanju pomoći, dakle, postoje određena načela, određena pravila. Idemo opet za ove ljude koji se možda misle sada, reći ćemo, dakle, ne ide novac tek tako, opet postoje određena pravila po kojima dajemo. Da, u svakom slučaju uvijek se svaka udruga se stavlja pred povećalo. Kada se u 12. mjesecu, kad mi raspisujemo natječaj, oni su dužni podnijeti molbu i obrazložiti šta su sve radili u prošloj godini i šta sve namjeravaju raditi. Točno se mora znati u što će se utrošiti sredstva, koliko im otprilike sredstava bi bilo potrebno,
nekad mi ne možemo pokriti sve što bi njima bilo potrebno, ali jedan dio sredstava svakako će se moći dati im. I svaku tu molbu mi koji smo članovi zaklade čitamo, bude toga poprilično da se danima treba čitati i razmatrati i promišljati jer sredstva su ograničena. Naš budžet za ovu godinu tekuću je 2,5 miliona kuna, što nije dovoljno. To se može pokriti jedan mali dio, ali kad bi bilo barem još toliko, pa onda bi malo nam lakše bilo. A dobro, sigurno ima dobrih ljudi. A ima sigurno da ima dobrih ljudi, ne sumnjam u to. Natječaj je otvoren, ako se ne varam? Natječaj za što? Za tekuću godinu? Ne, to je prošao je natječaj, ali sredstva su uvijek dobro došla. Naročito onda se mogu u tim udrugama neki novi projekti se još mogu poduprijeti. Može se još neke nove zajednice za koje do sad nisu dobivale, kroz godinu se nama jave, kroz godinu mi upoznamo nekoga. Sami članovi zajednica koje poznajemo nas znadu uputiti. Evo tu raste jedna prekrasna nova zajednica, njih bi trebalo pomoći. I sad imamo za ovo postojeće, a šta kad se nešto novo javi, nemamo sredstava i to bi nam itekako puno značilo kada bi bilo još poduzetnika koji bi imali mogućnosti, koji bi imali volju i želju raditi na tome da se ovo naše društvo mijenja kroz ovakve zajednice. Kao čuli ste, rade zajedno sa Bad Blue Boysima. I tamo ima prekrasnih momaka. I tamo ima onih koji traže, koji vape za Bogom, koji ga nisu našli tamo gdje žive i gdje se kreću. Ali kad uđu u ovu udrugu koja im može svjedočiti živoga Boga, tu će početi se mijenjati. Neka oni i dalje budu Bad Blue Boysi, ali da prihvate živoga Boga i da žive po kršćanskim principima. Neka budu Kristovi Boysi. Neka budu Kristovi Bad Blue Boysi. Evo, kad spominjemo sve zajednice, ne smijemo zaboraviti zajednicu na novorođeni. Je, evo, zajednica na novorođeni, kao što je i voditelj Mišo Luke da rekao u ovom spotu, se bavi tom cjelovitom formacijom mladih, gdje nam je uzor blažen Ivan Merz. To znači da se nastoji odgojiti zapravo jedna elita u pozitivnom smislu te riječi, hrvatske katoličke mladeži, koja će moći u budućnosti ponijeti i teret ovog našeg društva. I zato se radi cjelovito stvarno. Od te fizičke formacije koje uključuje i treninge i ono što su redovito apostoli mladeži, bilo da je riječ o svetom Ivanu Bosku, svetom Ivanu Pavlu II. Ili blaženom Ivanu Mercu, naglašavali ono u zdravom tijelu, zdrav duh, do toga da se ide stvarno u dosta dubok, iskren odnos s Bogom, to je ta duhovna formacija, kroz proučavanje Svetog pisma, nauka crkve, karizmi i te karizmatske formacije. Zatim intelektualna formacija potiče se da bilo da se radi o ljudima koji se spremaju za fakultet, bilo onima koji će raditi u nekoj struci, da tu budu što izvrsniji. I četvrta stvar koja je dosta važna i potrebna, to je ta socijalna dimenzija, socijalna formacija, gdje se mlade ljude uvodi zapravo u katolički nauk po pitanju ekonomije i politike i uključivanja u društvo. Mi smo dužni biti sol zemlje i svjetlo svijeta. Ali doslovno to nije fraza, to nije neka floskula, nego da bi uspjeli biti sol zemlje i svjetlo svijeta, mi moramo biti informirani što crkva naučava i kako nas potiče i onda imati hrabrosti se stvarno uključiti. Da bi se uključili u to, trebamo biti dobro formirani, jer je to dosta škakljiv teren, dosta opasan teren. Teren koji je opasan i za našu dušu, a opet je ključno da tu budu pravi ljudi, da tu budu Boži ljudi. I znači, ta cjelovita formacija mladih i evangelizacija župa je poslanje zajednice na novorođeni. Posla je strašno puno. I evo, mi stižemo koliko možemo. Na upite dosta župnika, nažalost, ne uspijamo odgovoriti, jer kalendar je takav kakav je. 54 su tjedna, vi možete šta možete. Ali baš zato nam pomaže i ta platforma Zaklade Rema i platforma Obnove u Duhu Svetom, gdje se upoznajemo i naravno dio tog
slatkog jarma i lakog vremena predajemo našoj braći i sestrama koji se nalaze negdje bliže na terenu. Evo, u Slavoniji, tamo je, sad smo imali jednu formaciju krizmanika, tamo je dom molitve Slavonski Brod, koji je isto dio zaklade REMA. S njima smo se javili, onda oni tu ostaju uključeni, zajednica Novo Srce, u Splitu postoje određene druge zajednice. I zapravo KKODS i zaklada REMA su nam omogućili da to veliko poslanje koje smo prepoznali možemo dobro raspodijeliti i prenijeti dio te naše vizije da se lokalno razvija i da zapravo uspijemo na neki način doći do svih onih koji zovu, koji traže. Jesmo spomenuli gdje vas se može naći? Gdje ste? U Novom Zagrebu, je li tako? Da, u Botincu, Župa Svetog Stjepana, prvomučenika. Zbog ovih mjera nemamo otvorene susrete sad. No, međutim, tu je YouTube kanal i Facebook stranica za one koje vas žele naći. Tako je. Svaki tjedan i češće, nekad i dva put tjedno izlaze razne formativne teme, tako da tu nas mogu pratiti sada online. Što se novoga sprema u nanovorođenima, ali u katoličkoj karizmatskoj obnovi? U katoličkoj karizmatskoj obnovi u Duhu Svetom se sprema sad evo služba ozdravljanja. Mm-hmm. To je jedan od naših temeljnih poslanja na koje smo pozvani i koji treba pristupiti na jedan zdrav katolički način, ali opet na način vjere i povjerenja u Boga koji ozdravlja, ne samo tjelesno, to je jako važno, međutim koji ozdravlja i odnose, koji ozdravlja dušu. Obraćenje je zapravo najveće ozdravljenje. I nadamo se, ako nam dopuste uvjeti, da ćemo nastaviti sa našim redovitim susretima i onim u Međugorju, ali i lokalnim susretima voditelja. A u zajednici Nanovorođeni, evo, pokrenuli smo tu sad obnovu zapravo tog Orlovskog saveza. Imamo mlade Mercove, Orlove i Orlice koji se formiraju baš za stvari o kojima smo govorili sad, za tu cjelovitu formaciju. Imamo i tu evo začetak te misije pomirenja. Prepoznali smo potrebu na našim prostorima koji su zahvaćeni ratom, koji su zahvaćeni ubijanjem, koji su zahvaćeni mržnjom, da po savjetu Pape Ivana Pavla II, koji je potaknuo Kongregaciju za nauk vjere da donese dokument sjećanje i pomirenje 2000. godine, zapravo daje nam model koji se naravno prilagođava kako moliti na tim prostorima i kako tu donijeti pomirenje. I tu surađujemo sa Beogradskom nadbiskupijom, Banjalučkom biskupijom i sa Srpskom pravoslavnom crkvom, ljudima koji su u pravoslavnoj crkvi otvoreni za to i nastojimo da to svjetlo bude svakim danom sve veće. O, to je jedna misija koja je tu počela i koju smatramo da je jako važna. Jer na kraju krajeva mi kao katolici koji imamo iskustvo Duha Svetoga, a Isus kaže da će nas Duh Sveti uvesti u svu istinu i objaviti nam buduće, imamo odgovornost osigurati budućnost našoj domovini i našim naraštajima. Imamo odgovornost. Zato jer budućnost nije unaprijed stvorena. Vidimo Sveto pismo, primjer proroka Jone koji dolazi i kaže obratite se i nesreća koja se trebala dogoditi se nije dogodila. I Papa Ivan Pavao II. Naglašava kako na onim mjestima gdje se ne moli za oproštenje, gdje se ne oprašta jedni drugima, gdje se ne susreću i mole zajedno, nužno će se povijest ponoviti. I tu je naša odgovornost. Da, upravo tako, tu je naša odgovornost. Evo vidim, gospođo Topčić, tu su razne inicijative, razni projekti. Dakle, i evo ovo što je Matija spomenuo, dakle, o pomirenju. Dakle, nešto što se nadam da će stvarno zaživjeti među našim narodom. Kada govorimo o ovome, koliko, pa reći ću, i država, pa i sama crkva imaju sluha za to, je li tu imamo neki napredak? Pa, mi se osjećamo prihvaćeno od crkve. Mi ne očekujemo da će crkva nama financijski pomagati. Jer naša glavna misija je da mi pomažemo onima koji se bave evangelizacijom, ekumenizmom, dobrobiti svakog čovjeka itd. Ali sasvim nam je dovoljno da smo svjesni toga da crkva nema ništa protiv toga, da je crkva vidjela da mi radimo dobru stvar. Mi želimo raditi dobru stvar. Uvijek će nam biti drago ako nas netko od svećenika, crkvenih otaca upozori i uputi u nešto. Prihvatit ćemo to u svakom slučaju. Jer mi smo dio ove crkve. Mi smo crkva. I nećemo mi biti drugačiji kad se mi osjećamo da smo mi dio crkve.
Da. Htio bih vas evo pitati, pomalo smo pred kraj, koja je vaša želja za budućnost? Želja? Pa mogu reći svih nas u Zakladi REMA je da možemo što je moguće više pomagati takvim udrugama koje rade, koje se trude, koje mijenjaju budućnost svih nas zajedno, a naročito pokoljenja koja nam dolaze. Nastojat ćemo, mi koji već jesmo tu, zaista se trudimo maksimalno davati od sebe da bi mogli pomagati, ali željeli bi da nam se još mnogi priključe, da još mnogi isto tako dožive radost davanja kao što to mi doživljavamo. Neka pokušaju pa će vidjeti koliko je to sreća kad možete ovako nekoga kao što je danas Matija čuti šta oni sve rade. A prije koju godinu nisu mogli. A mi smo svjesni toga jer nam to oni kažu da su ova sredstva koje smo im mi dali da je pomoglo da se oni više mogu razvijati. Da, da se žito se sije, a plodovi se kasnije ubiru. To je ključno što je baš rekla gospođa Topčić. Mi moramo odvojiti svoje vrijeme. Mi imamo 300-tinjak članova naše zajednice, većina, 250 ih je mlađih. Ako neki student mora odvojiti po nekad i po 4-5 sati svaki dan u svrhu evangelizacije, u svrhu tog individualnog pristupa kako je ključan kod mladih ljudi, onda on ne može u studiji naći još i posao studentski. I zapravo, ili YouTube kanal ste spominjali. Strašno puno košta i nabava, vi znate tu ovdje u studiju, da. I kamera i ovo sad preko Zooma, sve skupa. Mi bez tih sredstava bi ostali priča koja je vezana uz župu Botinec i izdvojena priča. Međutim, ova sredstva su omogućila da ti studenti mogu se baviti evangelizacijom svo svoje slobodno vrijeme. Zato jer ne moraju raditi. Zatim, taj tehnički dio koji je ključan, evo sad pogotovo u koroni se to pokazalo kao jako važno da smo uložili u to, sad se dotiču doslovno milijuni ljudi koliko ima i pregleda na kanalima zajednica. I zapravo žao mi je, evo kao što je rekla gospođa Topčić, da više ljudi koji su u mogućnosti i poduzetnika ne prepoznaju taj dio, jer to nije novac koji oni daju nama osobno za neke naše potrebe. To je naš zajednički rad na spasenju duša. I tu Sveti Pavao, poslanici Korinčanima, genijalno povezuje taj materijalni suvišak koji se preljeva kasnije u duhovni suvišak onih koji daju. A to je ta radost koju Duh Sveti daje kad se daruje. Ja ću samo reći evo, da je radost davanja možda i ljepša od one radosti primanja. Evo, puno vam hvala još jedan put što ste bili moji večerašnji gosti. Hvala i vama što ste nas pozvali. Hvala vam. Evo, poštovani gledatelji, ostalo nam je još vremena za pregled dana. Danas se u Općoj crkvi slavi Sveti Juraj, a to je ujedno imendan Jorge Maria Bergoglia, odnosno Pape Franje. Prema legendi, Sveti Juraj ubio je zmaja koji se u ikonografiji povezuje s vragom. Pobjeda Svetog Jurija nad zmajem predstavlja simboličku pobjedu dobra nad zlom. Promišljajući tako o kršćanskoj nadi, za vrijeme opće audijencije 8. veljače 2017. godine, Papa Franjo je napomenuo, na zlo se ne uzvraća zlom, zlo se pobjeđuje dobrom, a na uvredu se odgovara praštanjem. Na taj način živimo na miru sa svima. To je crkva. Blagdan Svetog Jurija svečano je proslavljen u župi Svetog Jurija u Kruševu. Poput svoga naslovnika mučenika i Kruševo je kroz svoju povijest doživjelo mnoga stradanja. Trebalo je opstati ne samo na ovoj buri, na ovome kamenu, nego i svim tim društvenim previranjima, potresima koji su neprestano bili kroz povijest. I sve se to odražavalo i na karakter ljudi, na njihovo pamćenje i na njihovo duhovno oblikovanje. Na vitrajima župne crkve u Kruševu likovi su fratara mučenika koje su partizani ubili u Drugom svjetskom ratu. A sveti Ivan Pavao II. Svim mjesnim crkvama svijeta poručio je nemojte zaboraviti svoje mučenike. A nema veće ljubavi od onoga koji daje život svoj za drugoga. Ti ljudi su propovijedali ljubav, mir, slogu,
sve jedno su bili likvidirani jer je eto taj zmaj je navješivao jedno novo vrijeme. Crkve Kruševljani su podigli spomenik fra Anti Pavlovu, svom župniku od 1933. i njega su ubili partizani 1944. A poduzetni fra Ante izgradio je vodovod tada u Kruševu od izvora Osojnice na brdu do sredine mjesta. Na izvor te pitke kripne vode ljudi i danas svakodnevno dolaze. Dva su župnika koji su ovdje bili, jedan fra Vlade Pavlov, koji je poslije u Sinju ubijen od partizana, i ovdje fra Ante koji je doveo ovu vodu ovdje, ubijen je upravo zato jer je kao Isus dao narodu svome krv i vodu. Pobožan sam zato što vjerujem u tog svjeca i to mi je svjetac, zaštitnik je sela, i uzela sam ga za zaštitnika obitelji svoje. Imala sam supruga Juru koji je sad preminuo. Zavitovala sam se da ću dogod budem mogla za života dolaziti i o zavitu oblaziti. Tri kruga, to u čast svetom Juri zavit. Ako vam kaže da je ovo moja prva župa na selu i da se nigdje tako nisam lijepo osjećao kao ovdje, onda je to dovoljno kazati. Pa evo, dogodilo se to da sam imao iznimnu čast da dobijem ove godine sina i da se krsti baš na dan Svetog Jure u župnoj crkvi u Kruševu, koja također nosi ime Svetog Jure, i mislim da bilo je vrlo jednostavno izabrati ime. Pa život u Kruševu je prekrasan, jednako u Obrovcu i u Kruševu, i to je prostor koji treba dodatno izgraditi, naravno sa mladim obiteljima poput naše. Nadamo se da ovo neće biti iznimka nego trend i da će se na budući dan Svetog Jure krstiti sve više i više djece. U Kruševu je jako lijepo živjeti, i ako je već siromaštvo promjena života, načina rada i tako dalje odvela mnoge ljude iz ovoga mjesta, vrijeme je da počnu dolaziti ovdje. Ovdje je puno ljepše živjeti nego u Minhenu. Živio sam u Zagrebu, ovdje je ljepše živjeti nego u Zagrebu. Svi, dragi Kruševljani, dođite i neka vam ovdje bude budućnost. Bilo je to sve od nas u večerašnjoj emisiji Izdvojeno. Pozivamo vas evo da se priključite Zakladi REMA, da pomognete ove mlade ljude koji su naravno zalog naše budućnosti. Ostanite i dalje uz program Laudato televizije i svako vam dobro.